I kad sam ih odvezao, oni su rekli, gle, ti si pomogao apostolima. Ne? Molim te, razmisli i ti o tome, da možda Bog tebe ne zove da postaneš apostol. Dakle, evo ja bih počela ovako naš razgovor. Nekako Hrvati su svjesni ili su nekako upoznati da imamo jako puno misionara iz Hrvatske u različitim zemljama svijeta i naravno ovdje u Njemačkoj je jako su poznate hrvatske katoličke misije gdje djeluju naši svećenici. Ti dolaziš jedne druge stvarnosti koja se zove neokatekumenski put i dio si, odnosno svećenik si u biskupiji Köln. Svoj poziv si dobio u jednoj zajednici i otišao si dakle nekako Božjom voljom u sjemenište, misionarsko biskupijska sjemeništa Redemptoris Mater, u tvom slučaju Bonn Köln. Evo, ja sam sad ovako samo napravila mali uvod kako bi možda te potaknula da nam ispričaš dakle kako je tekla tvoja priča. Za početak možda da nam se predstaviš ime, prezime, koliko imaš godina, odakle si podrijetlom, kako je tekla tvoja dakle životna priča do tog momenta kada si osjetio da te Bog zove da postaneš svećenik. Evo, Slavice draga, pozdravljam te srdačno. Da, evo, ja sam Hrvoje Bušić, imam 42 godine, sada sam svećenik u Neusu, to je kelnska nadbiskupija, a inače sam iz Karlovca. Da, kako me Bog doveo ovdje? To je jedna priča, to je Bog. To je Bog. On je mene našao na studiju ekonomije i ja sam bio došao u jednu fazu gdje sam dao sve ispite, trebao sam još napisati diplomski rad i u tom trenutku je Gospodin dopustio da upadnem u jednu krizu smisla. Jednostavno više nisam vidio za koga ja to radim, čemu sve skupa. Tako da, evo, pao sam bio u jednu letargiju i to se provlačilo neko vrijeme, tako i Gospodin me onda, evo, prvo, preko mog župnika pozvao da se malo više aktiviram u župi i tamo je već bila jedna zajednica od ovog neokatekumenskog puta koju si ti spomenula i evo, oni su me prvo pozvali na uskršnje bdjenje i u tom bdjenju koje je promijenilo stvarno moj život sam stvarno osjetio Boga koji prolazi za mene. Da se On zanima za mene, da sam ja njemu važan, da On mene poznaje po imenu i da On ima plan kako meni podariti jedan život u punini. Tako je to počelo. Poslije sam čuo te kateheze od neokatekumenskog puta, gdje me posebno takla jedna kateheza o Abrahamu, koji je već star, ne može ništa promijeniti, a nema najvažnije stvari za ono vrijeme, jednog potomka, nema zemlje, ne može više ništa promijeniti. Tako sam se nekako i ja osjećao. I kao što je Abraham dobio obećanje, gle, ja ću ti to dati. Dođi za mnom, pođi za mnom. Tako sam ja čuo taj glas od Boga. Evo, prvo mi je Bog dao jedan smisao da završim taj prvi studij, ekonomiju. Onda sam počeo raditi neko vrijeme u općini Krnjak, sam radio u računovodstvu, ali dobro, to je bilo ne samo računovodstvo, nego malo cjelokupnija stvar. Išao sam i okolo i popisivao sam koliko su ljudi vode potrošili, računao sam komunalnu naknadu, tako da sam bio, što me poslije riječ Božja pokazala, baš kao jedan carinik. I to je bilo možda jedan od ključnih trenutaka kad sam u toj svojoj neokatekumenskoj zajednici na službi riječi čuo onaj poziv za Mateja. Gospodin ga vidi u carinarnici da sjedi i kaže mu pođi za mnom. I ja sam vidio, to se točno odnosi sada na mene. Osim toga bio jedan
nadrealan događaj, kad sam išao na svoj prvi godišnji odmor, sred Like tamo kod Korenice, malo dalje iza Macole, vidim dva svećenika koji stopiraju. Ne vidi se često. Ali ta dvojica su bila poslana 2 po 2 iz Izraela u to vrijeme da propovijedaju po župama, tako da sam ih ja uzeo u auto i odvezao sam ih u Gračac, tamo gdje su trebali. I kad sam ih odvezao, oni su rekli, ti si pomogao apostolima. Molim te, razmisli i ti o tome, da možda Bog tebe ne zove da postaneš apostolom. I evo, to je postalo onda sve konkretnije i konkretnije. I na koncu sam vidio da stvarno, evo, Gospod me doveo do tog trenutka, daje mi jednu veliku pomoć, jednu snagu unutra i pomoć u molitvi, u čistoći, u jednu... vidio sam da je jedini on taj koji daje život i smisao. I u jednom trenutku mi je postalo jasno, a to je to.